Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, pratite emisiju Zgornjeg grada. Moj današnji gost je zastupnik u Gradskoj skupštini, gospodin Renato Petek. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav gledateljicama i gledateljima. Evo, zapravo sjećanje na Izmaku, no bio je ispunjen brojnim temama. Jedna od njih svakako je, jedna od aktualnijih, zaduženje grada u iznosu od gotovo 1 milijardu kuna. Pa što se prema vašem mišljenju moglo sve kupiti za taj novac? Evo dakle, ja sam kroz zadnji kvartal prošle godine tražio dokumentaciju od gradskih vlasti vezano za dugovanja pravnih osoba i fizičkih osoba koje imaju prema gradu što se tiče dakle, komunalne naknade, što se tiče zaduženja dugova, odnosno pravnih osoba za prostore, gradske prostore u kojima se nalaze i također za spomeničku rentu. Nažalost sam šokiran zapravo bio ovim informacijama koje sam dobio kao odgovor gdje vidimo da postoji 1 milijardu kuna dugova, što je otprilike 15% gradskog proračuna koji su nenaplaćeni. Ono što je problem što ti dugovi datiraju čak i nekoliko godina unazad, kada sam to usporedio sa situacijom iz 2011. godine koju jedino mogu imam i koju mogu usporediti, vidimo da nema velikog napretka u naplati dugova. I to je ogroman problem zbog toga što se radi, kao što ste sami rekli, o ogromnom iznosu za koji bismo mi sami možda mogli bez zaduženja izgraditi i rotor i žičaru ili pak jedan ili dva mosta, nekoliko vrtića i škola. Dakle, radi se o ogromnim sredstvima i to je po meni dokaz da se zapravo u gradskoj upravi loše radi, jer ako imate toliko velika sredstva koja su vaša, koja pripadaju građanima grada Zagreba i gradu, a vi ih ne naplaćujete, vidjet ćemo i poslije zašto, onda je to loše upravljanje jer zbog toga ne možete realizirati neke važne projekte kako bi se povećala kvaliteta života građanima grada Zagreba. Osim ovog iznosa, nedavno je objavljen i natječaj za najam 143 vozila, gradska naravno, u iznosu od 9 milijuna kuna. Pa kako to komentirate? Pa to je samo nastavak prakse koje je gradonačelnik uveo 2016. godine. To je također bila tema koju sam istraživao i dobio sam odgovore baš vezano za sva vozila u gradskoj upravi koja je postoje od gradonačelnikovog pa svih ostalih vozila. Dakle, prije nekoliko godina stvar je funkcionirala na način da su vozila bila kupovana kroz financijski leasing ili kroz neke druge oblike financiranja. No, tada je gradonačelnik, kao što su meni odgovorili ovdje, odlučio na savjet, a ne piše se koga, krenuti ne u više u najam vozila sa pravom prvokupa, nego samo u najam od rentakar tvrtki. Stoga imamo dakle podatak konkretno za razno razna vozila ovdje iz godine u godinu gdje se može vidjeti ono što sam upravo nedavno govorio i u javnosti. Dakle, imamo vozilo gradonačelnika i sva ostala vozila specificirana, no nažalost vidimo cijene po danima. Dakle, ukoliko bi netko stvarno želio uštedjeti, onda bi napravio neku cijenu na bazi godine i tražio bi određen popust za to. Nažalost, mi imamo cijene koje su skuplje od onih redovnih cijena koje možemo bilo tko od nas otići u rentakar tvrtku i iznajmiti. Stoga gradonačelnikov Audi A6, građani grada Zagreba, dakle, plaćaju dnevno 500 kuna. To su ogromni iznosi i kada pogledamo da to vozilo, dakle, gradonačelnik koristi već 3 godine, onda dolazimo do iznosa od 180 tisuća kuna godišnje, što za 3 godine prelazi vrijednost tog vozila. A na kraju to vozilo neće pripasti, dakle, i neće doći u vlasništvo gradu Zagrebu, već će vozilo treba biti vraćeno rentakar tvrtke. I državna revizija se bavila ovom temom istraživajući vozila u Zagrebačkom holdingu također unatrag 3 godine i oni su došli također do sličnih zaključaka. Nije opravdano ići u rentanje vozila na ovaj način
u odnosu na prijašnje modele, dakle kada se kroz financijski leasing vozilo nakon nekoliko godina otkupio, pa se onda s njim može raspolagati, može ga se prodati ili nešto slično. I drugo, što je navedeno u izvješću državne revizije, je da su oni nevjerojatno pogriješili u procjeni koliko im treba vozila i koliko kilometara će ta vozila napraviti. Vi kad radite određenu ponudu i kažete da će vozila, ta cijela flota koja je bila potrebna gradu Zagrebu, preći 7 milijuna kilometara, a na kraju su prešla samo 3 milijuna kilometara, to znači da se pogriješili za 60% u svojoj procjeni, što je nevjerojatan podatak, i zbog toga su ta vozila također plaćana previše. Jer da ste u startu rekli da ćete vozilo koristiti manje, onda bi vam ovaj koji daje ponudu, dakle, napravio drugačiju kalkulaciju. S obzirom, dakle, na te velike pogreške i u samom natječaju, i sada vidimo opet se traži još veći broj vozila koja će biti korištena kroz rent-a-car, dolazim do jednostavnog zaključka da se radi određena šteta proračunu grada Zagreba i da se preplaćuju, a vidjet ćemo zbog čega, kroz možda interes određenih institucija, vozila koja bi se mogla dobiti puno povoljnije, da se ide kroz drugačiji model, kao što sam objasnio. Vratimo se malo na ekološke teme u gradu Zagrebu. Bili ste nedavno na sjednici Vijeća gradske četvrti Novi Zagreb Istok. Tamo se raspravljalo o onečišćenju zraka u okolici Jakuševca, pa evo vaš komentar na sve skupa i što mislite o tome da grad predlaže da se odlagalište Jakuševac zatvori do 2029. godine? Dakle, to je nešto što smo saznali prošle godine kada je usvojen plan gospodarenja otpadom. Tada je opet pomaknut po nekoliko puta već datum zatvaranja Jakuševca. Mi smo trebali, dakle, danas već biti u fazi kada je Jakuševac trebao biti saniran i zatvoren, no nažalost zbog nerada gradskih vlasti, zbog toga što nemamo pomaka u uspostavi sustava gospodarenja otpadom, mi imamo sada novi podatak, odnosno dokument prema kojem postoji plan da će se Jakuševac zatvoriti tek za 10 godina. To je izrazito loše, jer vidjeli smo i na toj raspravi, na sjednici koju ste spomenuli, gdje su predstavljeni dokumenti da se, dakle, preko svih dopuštenih razina i broja dozvoljenih, dakle, prelazaka tijekom godine, zrak zapravo kontaminira sa razno raznim česticama više puta kroz godinu, što je potpuno neprimjereno i za što, nažalost, nema čak niti obavijesti, relevantnih obavijesti, da se, na primjer, upozori stanovnike ovih oko 50-60 tisuća ljudi koji su u okolici Jakuševca nekakvih 3 km, da je možda zrak lošije kvalitete. Trenutno je zrak proglašen drugom, dakle, kategorijom. Slično je i na Jankomiru. Dakle, to su dvije lokacije u gradu Zagrebu gdje je proglašen zrak druge kategorije. Ono što je također problem, što se sada spominje i povećanje cijene odvoza otpada, upravo zbog toga da bi se uspostavio sustav. Ono što su nama govorili da moramo donijeti plan gospodarenja otpadom kako bi mogli aplicirati za sredstva Europske unije, kako bi se kante, spremnici i sve što je potrebno, mehanizacija mogla nabaviti sa 85% sredstava iz EU fondova. Nažalost, sada vidimo da to od toga nema ništa i da će se milijuni zapravo morati namaknuti iz gradskog proračuna kako bi se uspostavio taj sustav. Ono što je problematično, da se spominje da Čistoća mora povećati broj djelatnika za 424 da bi počela voziti odvojeni, sortirani otpad sa kućnog praga ispred zgrada, dakle, i kuća. I tu dolazimo do podatka da će grad Zagreb imati duplo više zaposlenika na tom poslu nego što, na primjer, ima Ljubljana, koja ima najbolji mogući sustav od svih glavnih gradova, dakle, država članica Europske unije. U toj prema toj istraživanju Europske komisije, Zagreb se, nažalost, nalazi na začelju sa najgorim sustavom, sa najmanjim postotkom odvajanja i kvalitetne brige, dakle, o otpadu, o recikliranju otpada i sl. Ono što se ne spominje kao razlog poskupljenja, a ono će sigurno nastupiti, samo je pitanje u kojem postotku će biti, dakle, ove godine, ne spominje se to da, nažalost, grad Zagreb taj otpad koji mukotrpno skupe sa ulica,
plastiku odvojeno, metal, papir i staklo. Ne, nažalost, grad ne uprihoduje prodajom tog otpada, već ga predaje privatnim tvrtkama. A onda privatne tvrtke ostvaruju prihod i o tome sam nebrojeno puta govorio. Ono što je novo, što se dogodilo prošle godine u tom sustavu gospodarenja otpadom, da su te privatne tvrtke sada postale i upravitelji odlagalištem Jakuševec. Dakle, gradske tvrtke ne brinu o odlagalištu, već je grad, odnosno gradonačelnik, svojom odlukom potpisao ugovor s privatnim tvrtkama gdje se 60 milijuna kuna na razini svake godine daje privatnim tvrtkama kako bi prihvaćale otpad i kako bi brinule o tom otpadu. To je potpuno neprimjereno. Jer mi imamo kapacitete gradske čistoće, drugih gradskih tvrtki iz GOS-a koji upravlja odlagalištem. Postoji segmenti, dakle, vodoopskrbe koji bi mogli obavljati dio poslova koji se tiče odvoza dakle, one kontaminirane vode i tako dalje, brige o plinu s kojim se stvara električna energija, temeljem koga ostvarujemo prihode, sve je to prepušteno privatnim tvrtkama. Dakle, to je potpuno neprimjereno i sve su to stavke zbog kojih, nažalost, će gradonačelnik donijeti odluku da poskupljenje ide na teret građana grada Zagreba. Tek onda će oni vidjeti zapravo, a to poskupljenje se predviđa u odnosu čak 100-300%, ovisno o vrsti domaćinstva, koliko grad loše upravlja i koliko godina se nije vodila briga i nije se uvodio taj sustav kako bi on profunkcionirao kako treba. Ono što je potrebno je bilo kontinuirano raditi na rješenju tog problema. I naravno da Jakuševac ne može biti zatvoren kada nemamo adekvatnu alternativu kamo sa otpadom, kamo sa smećem. Tek sad se kreće s Centrem za gospodarenje otpadom, koji bi trebao biti u Resniku, ali izgrađen tek za 7 ili 8 godina. Do tada će Jakuševac definitivno biti otvoren, a time evo ugrožavamo na neki način kvalitetu života za 50-60 tisuća ljudi koji žive na ovom prostoru. Bio je i prosvjed udruge Eko Zagreb, također i zelene akcije vezano baš za poskupljenje odvoza otpada. Međutim, sjećamo se kako je gradonačelnik nekoliko puta tijekom prošle godine zapravo govorio da će sve, znači, cijene dizati ako će biti potrebno, osim odvoza otpada. Pa kako to komentirate? Pa evo, to nastavljamo se zapravo na tu temu. Gradska skupština je donijela odluku prošle godine da do poskupljenja ne smije doći. Da se treba iskoristiti sredstva koja su nam na raspolaganju iz Europske unije. Nažalost, grad nije učinio ništa po tom pitanju. I stoga oni sada pokušavaju, dakle, svoj nerad prebaciti na teret građana grada Zagreba. Čak optužuju ljude da pogrešno sortiraju otpad i tako dalje, a nije provedena kvalitetna informatizacija, nije proveden sustav, dakle, izobrazbe stanovništva, podijeljeni su samo letci uz račune koje dobivamo svi od čistoće, odnosno od Zagrebačkog holdinga. Ono što je problem je da se, kao što sam rekao, kasnilo. No evo, srećom, ipak se neke stvari dešavaju. Dobili smo 3,6 milijuna kuna iz europskih fondova, pa će se provesti ovaj program. Dakle, izobrazno-informativnih aktivnosti i u vrtićima i u školama i prema domaćinstvima. Znači, ići će se i putem medija i putem letaka, putem raznih čak dječjih igara, da tako kažem, kako bi se taj problem približio stanovništvu, kako bi svi shvatili da moramo sortirati otpad, da ipak moramo prihvatiti brigu o njemu koliko god mi to možemo, a onda je do gradskih vlasti da se pobrinu da se taj otpad odvozi na vrijeme, da nam se ne događaju onakve situacije kao prošle godine kada je ona plastika curila naprosto iz svih kontejnera i kada je nitko nije imao pokupiti, odnosno gdje zbrinuti. Dakle, svatko ima svoj dio odgovornosti i definitivno ja mislim da će građani prihvatiti s vremenom, to samo trebaju imati potrebne informacije. Jer i nama se javljaju sa konkretnim pitanjima i pitaju na koji način predati određen otpad u reciklažno dvorište ili na koji način se pobrinuti ukoliko imate kuće kad ste dobili onaj komposter,
da kompostirate, dakle, ono, ostatke povrća i voća koje su vam ostale. Dakle, još uvijek nema dovoljno informacija, a građani neki, dakle, imaju već u sebi razvijenu svijest i odgovornost da krenu sa time. Tako, nadam se da će kroz ovaj program ipak svi skupa saznati više i da ćemo sami prihvatiti da ta briga o otpadu je zapravo naša briga za okoliš i za budućnost i ono kakav ćemo ostaviti Zagreb i Hrvatsku budućim naraštajima. Nedavno je održan još jedan prosvjed i to u Španskom. Znači, stanovnici Španskog zapravo negoduju vezano za povećanje, odnosno uvođenje naplate parkinga. Prije nego što krenemo na ovu temu, pogledat ćemo kratki prilog. Zabrinuti zbog sve lošije kvalitete života u naselju, građani Španskog odlučili su javno iskazati svoju ogorčenost. S prosvjeda kojem se odazvalo više građana na što su organizatori očekivali, odaslana je jasna poruka. Izgradnju stambenih jedinica u naselju ne prati izgradnja škola, vrtića i parkova. Jedna od glavnih prometnica u naselju nema prometnu signalizaciju, a obližnje postrojenje za obradu otpada narušava zdravlje stanovnika ovog naselja na zapadu grada. 1300 stanova je napravljeno, a niti jedan park za djecu i ono što želimo reći, mahom su se doselile mlade obitelji, a mi nemamo kamo sa svojom djecom. Želimo da se napravi, da se stave sprave, da djeca vani vježbaju u prirodi, da im se stavi na zraku, tako je, da znači dobije stariji bočalište, da su zajedno na tom prostoru, ako treba i za pse ograđeno, znači da se stavi mreža za badminton, a ne da se za 20 godina to istoj djeci dijele šprice, besplatne igle, nego da napravimo nešto u preventivi za tu djecu. Vjerojatno najveći problem koji muči građane odnosi se na rad škole. Nastava u 3 smjene u osnovnoj školi Ante Kovačića problem je za djecu, ali i roditelje. Tražimo da nam se škola proširi. Djeca nam idu u 3 smjene u osnovnoj školi. Jednostavno, ta djeca imaju samo jedanput tjedno manji u dvorani tjelesni, jer za njih nema mjesta u toj dvorani. Tražimo da se to proširi. Godinama slušamo da će se naša škola proširiti i ništa od toga. U zadnje vrijeme se nenormalno grade zgrade i novi stanovi, a popratna infrastruktura nije osigurana. Dakle, ni škole, ni vrtići, dijete mi idu u 3 smjene u školu, dolaze na večer u 8-9 škole. 5. razred, 2. dijete nema mjesto u vrtiću. Potez grada koji je prelio čašu strpljenja stanovnika Španskog jest nedavna odluka o naplati parkiranja, ali u samo jednom dijelu naselja. U samo 4 zgrade, i to zadnje zgrade u Španskom, tražili smo već prije godinu dana da se prošire parkirna mjesta. Prvenstveno zbog parkinga, ne zbog cijene parkinga koja je 25 kuna mjesečno, nego zbog toga što od Trešnjevačke tržnice pa do tu, samo naše zgrade, tu ove 2 ulice, plaćamo parking. Mislim da je to namjereno prvenstveno da bi kupili te podzemne garaže, odnosno parkirna mjesta, za koja nemamo novaca, to vam je oko 50.000 kuna. Iako se osjećaju izigrano i napušteno od grada, stanovnici Španskog ne misle odustati od borbe za ono na što imaju pravo, kvalitetan izbor javnih usluga, koje oni kao porezni obveznici i zaslužuju. Ne bude li reakcije grada, prosvjedi će, ističu, biti nastavljeni i u budućnosti. Vidimo da stanovnici Španskog zapravo imaju i drugih problema. Tako je, pratio sam zbivanja, ali nisam bio tada prisutan na samom prosvjedu i u pravu su građani. Dakle, mi smo ovdje zbog njih i mi zastupnici građana, a i gradske vlasti trebali bi poslušati i komunicirati s njima. Taj problem u Španskom ima više segmenata, kao što smo vidjeli iz priloga. Jedan je što je Špansko na neki način zanemareno. Dakle, gradi se određen broj novih stanova i zgrada, ali se ne prati to sa infrastrukturom koja je potrebna. Mi imamo već u planu godinama da će se tamo izgraditi novi vrtić, da će se izgraditi bazen i da će se izgraditi dom zdravlja. Trenutno se još ništa nije počelo raditi i ljudima je jednostavno prekipjelo. Godinama slušaju određena obećanja i upravo na neki način u zapadnom dijelu grada imamo dosta velikih problema. Grad je nešto gradio, dakle, prema istoku, rješavao je pitanje, prometna pitanja, rješavao, izgradio bazen,
Dakle, na Sveticama, s kojima opet imamo nekih drugih problema, dakle, određenih pomaka naravno postoji, ali čini mi se kao da je zapadni dio grada ostao zapostavljen. Tamo je bilo još nekoliko drugih prosvjeda kada je bio požar. Dakle, svake godine se, nažalost, dešavao požar u Ciosu koji je u blizini na kraju tog dijela. I sada imamo situaciju da je u cijelom, dakle, tom prostoru samo u dvije ulice uvedeno parkiranje. I ljudi s pravom se pitaju kako je moguće da u jednom ogromnom kvartu u kojem živi 70.000 stanovnika vi uvedete parkiranje na kraju grada samo u dvije ulice. To su pokušali napraviti već 17. godine, ali tada gradska četvrt to nije htjela prihvatiti i izglasati. Onda je došlo do određenih pretumbacija, no vijećnici u gradskoj četvrti su poduprli većinu i ipak su podržali ovakvu odluku. Tako da se dogodila situacija da sada građani s pravom negoduju i da se pitaju da li je stvarno to vrsta pritiska kako bi se kod privatnika koji su izgradili zgrade možda ipak ljudi snašli da na neki način kupe parkirno mjesto ili garažu čak u samoj zgradi. Iako kad su se uselili u taj dio Španskog, u onaj stariji dio, bili su izgrađena parkirna mjesta okolo zgrade gdje naplate parkiranja zapravo ne bi trebalo biti. Ja se zalažem da se ukine svakako ta odluka vezano za te, jer ne postoji nikakav elaborat, ne postoji nikakva studija, nikakav razlog realan zašto je to učinjeno. Naprosto nema nikakvog smisla. Jer ako vi odete 100-200 metara dalje, dakle možete parkirati besplatno. Ako želite napraviti program, projekt, da se riješi problem prometa u mirovanju, onda to morate napraviti sustavno na području cijelog kvarta, ako već ne gledamo dalje i šire. Više nemamo vremena. Gospodine Petek, hvala vam na gostovanju. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ostanite uz program Mreže TV. Lijep pozdrav!